Program kojeg su mališani iz vrtića Sunčica izveli za članove inicijativne grupe Aktivno starenje Brčanska Malta počeo je intoniranjem himne Bosne i Hercegovine. Članovi inicijativne grupe Aktivno starenje bili su jako sretni zbog ove posjete. Hasija Jahić, koordinator grupe. Danas je za nas veliki dan jer se obnavlja naša saradnja sa obdaništem Sunčice. Dugo nismo imali zbog ove korone, ali danas smo sretni što su bar danas došli za dan nezavisnosti i poklonili ovako divnu zastavu, a to je velika sreća da djecu učimo da znaju koja je naša domovina. I nemam riječi, vjerujte da sam se maltene izgubila, suze su mi išle na oči kad sam gledala ovaj program. To je nešto prelijepo. Domaćini su mališane počastili grickalicama, bombonama, sokićima, a za svako dijete napravili su i po narukvicu, koji su im na kraju druženja poklonili. Azra Begunić, učiteljica iz vrtića Sunčica. Obnovili smo saradnju sa mjesnom zajednicom Brčanska Malta. Sutra je dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine, kako na koji način obilježiti, to je posjeta, znači vrtića mjesnoj zajednici Brčanska Malta. Drugari su pripremili zajedno sa svojim učiteljicama prigodan program koji ste imali priliku vidjeti i uručili jedan prigodan poklon kao uspomenu mjesnoj zajednici Brčanska Malta. Članovi inicijativne grupe Aktivno starenje Brčanska Malta bili su oduševljeni posjetom, programom kojeg su mališani pripremili. Presretna sam što sam učesnica ovog programa i što smo dobili osmijeh na licu sa ovom dječicom koja su pokazala stvarno ljubav i prema svojim drugovima, prema našoj Bosni i Hercegovini. Oduševljena sam sa programom koji su ova djeca izvela. Pa ne može se da vjerovat tako mala, a da sa toliko osjećaja recituju, pjevaju, pokazuju svojim gestovima koliko vole i koliko osjećaju se Bosancima i Hercegovcima. To nam je velika čast. Hvala televiziji koja prati ovo naše druženje i naš rad od prvog dana, a to je velika čast, pogotovo vi ste TV7, naša Tuzla, naša Bosna i Hercegovina. U Sunčici kod djece njeguju ljubav prema našoj domovini, kaže Sadeta Lalić, učiteljica. U sklopu naših planirane aktivnosti mi redovno realizujemo aktivnosti koje su vezane za značajne datume u našoj domovini, pa tako i dane nezavisnosti. Djecu učimo koliko je važnost i razvijati svijest o značaju svoje domovine, a to sve realizujemo kroz naše aktivnosti, kroz svakodnevne zadatke, a tako i aktivnosti koje su one neke vanredne koje realizujemo sa društvenom zajednicom, kao tako što smo danas upriličili posjetu mjesnoj zajednici Brčanska Malta. I treba djecu učiti od malih nogu kako se voli svoja domovina i kroz razne aktivnosti, kako u vrtiću, a tako svako od roditelja u kući svojoj da razvija ljubav prema svojoj domovini. Ako nemamo domovinu, nemamo ništa više, jer ono to je najvažnije svijetu za naše svakog čovjeka. I zato apel svim građanima Bosne i Hercegovine da volimo svoju domovinu i da uživamo u blagodatima koje nam ona pruža. Pitaju me Bosna šta je, što je, volim, što mi znači, da prolaznost koja traje, sunce koje neće zaći. Pitaju me Bosna gdje je, ima li do nje pita, samo slušaj
jer ono nikad ne zaluta. Pitaju me da li cvjeta i kakav miris pruža. Nema Bosne širom svijeta, ne postoji takva ruža. Bosna je zemlja široke i grudi, svakom gostu toplinu nudi, a kad krene Bosnom bilo kuda, ljubav i mira naći, naći ću bez kuda. Bosna je zemlja kojoj se prišla, ona je kuća u kojoj živi. Bosna je bašta najljepši cijet, ona je meni cijeli.